Danas 20. studenog obilježava se Međunarodni dan djeteta koji na globalnoj razini želi potaknuti širu društvenu zajednicu u borbi za dječja prava. Naša radio postaja u javnosti je poznata kao medij koji promiče dobro, moralne ljudske vrijednosti i pravednost. Stoga smo odlučili pridružiti se ovoj globalnoj kampanji te u suradnji s Poliklinikom Jurišić potaknuti društvene promjene te sigurnost djece istaknuti kao prioritet naše društvene zajednice. S tim ciljem od 5. do 20. studenog organizirali smo projekt Blistavi dječji osmijeh. Jeste li znali da svako treće dijete u Federaciji Bosne i Hercegovine trpi neki oblik nasilja? Jeste li znali da se sve češće događaju zlostavljanja i zanemarivanja djece u obitelji? Zastanimo, poslušajmo, zaštitimo ih, ohrabrimo ih i omogućimo im djetinstvo s osmijehom. U povodu Međunarodnog dana djeteta i dječjih prava, u suradnji sa stomatološkom poliklinikom Jurišić, svakoga jutra u 8.20, emitiramo informativno-edukativne rubrike. Naučimo kako se nositi sa vršnjačkim nasiljem, kako utjecati na roditeljstvo bez odgoja, što s nasiljem preko društvenih mreža, interneta, kolika je štetnost ekrana na djecu. Na ova i mnoga druga pitanja odgovor će dati psihologinja Ankica Baković. Budite s nama u projektu Blistavi dječji osmijeh. Projekt se sastoja od dva dijela. Prvi dio je bio informativno-edukativnog karaktera, a drugi dio zabavnog. Kroz informativno-edukativne rubrike nastojali smo ukazati na probleme s kojima se djeca danas susreću, ali i pozvati roditelje, stručnjake i sve nas odrasle na odgovornije ponašanje. Svjesni kako svi želimo djeci omogućiti djetinstvo s osmijehom, a ponekad nas se možda i neznanje priječi u tome, odlučili smo pozvati na suradnju i vrhunsku stručnjakinju psihologinju Ankicu Baković, koja nam je svakodnevno kroz 15 dana govorila o tome kako možemo djelovati na neki problem, kako ga spriječiti i kako se nositi s neugodnim ponašanjem kod djece. Prva tema se sama postavila, a to je kada i kako upoznati dijete s njegovim pravima. U svom izlaganju profesorica Baković naglasila je jednu jako bitnu stvar jedno zdravo odgojiteljstvo, jedan zdravi, jedno zdravo roditeljstvo, upravo je uh, upoznavanje djeteta s njegovim pravima i upoznavanje djeteta s njegovim odgovornostima. Prava i pravni sustav je teško razumjeti djetetu možda od dvije, tri godine, ali i tekako može razumjeti da ako roditelj kaže određeno pravilo ponašanja, i kaže mu i da za u slučaju da prekrši to pravilo, dakle za izvršavanje tog pravila i za neizvršavanje tog pravila, postoji određena posljedica. E to je način razumijevanja koji će dijete sigurno moći razumjeti. Osim upoznavanja djeteta s njegovim pravima, odgovornostima i posljedicama ponašanja, profesorica Baković ističe i važnost uključivanja djeteta kao ravnopravnog člana obitelji koja istraživanja dakle pokazuju djeca koja su tretirana kao ravnopravni članovi obitelji ravnopravni u smislu da nisu stavljena negdje u kut gdje im je sve bilo servirano gdje su sve dobivali na gotov nego djeca koja su bila uključivana u obiteljsku dinamiku kroz povijesni razvoj kroz svoj osobni razvoj su bila odgovorniji članovi društva i davali su veći doprinos kako društvu, tako i sutra i sa svojim obiteljima. Sljedećih nekoliko dana govorili smo o oblicima nasilja s kojima se djeca danas susreću. Tako smo govorili o vršnjačkom, fizičkom, verbalnom, neverbalnom nasilju, o nasilju preko društvenih mreža, preko interneta, preko mobilnih uređaja, o socijalnom nasilju i seksualnom nasilju. Psihologina Baković ističe što je kod nasilja među djecom važno razumjeti. Ono što mi je važno da roditelji razumiju, a to je da i nasilnici i žrtve nasilja u biti imaju jako slične karakteristike ličnosti. Jako su slični po tome da se teško usklađuju sa životnom sredinom. Teško uspjevaju ostvariti dobre odnose sa svojim bližnjima i teško funkcioniraju na razini na koji oni to očekuju. A što je na nama odraslima činiti? Zbog tog mi je važno da roditelji i odrasli primijete da vršnjačko nasilje je podjednako zabrinjavajuće s obje strane i sa strane nasilnika i sa strane žrtve zbog tog što oba dvije te ličnosti, te da, djeca vjeruju da se ne može ništa bolje napraviti. Dakle, oni su, možemo reći pod navodnicima, podjednako upali u svoj začarani krug. Na odraslima je Prvenstveno na roditeljima, a onda i na nama stručnjacima, da im odškrinemo vratašca iz tog začaranog kruga i da pođemo raditi s njima. Oba dvije skupine sa svojim ponašanjem u biti šalju nekakvo vapaj za pomoć, jer očito da nisu dovoljno kapacitirane da bi sami izašli iz te priče. Kroz projekt Blistavi dječji osmijeh govorili smo i o zanemarivanju dječjih prava u obitelji, školi, u lokalnoj zajednici, o zlostavljanju djece u obitelji i to najviše onom psihološkom, kada smo govorili o očekivanju roditelja i mogućnosti djece. A onda smo govorili o roditeljstvu bez odgoja. Na početku ove teme psihologinja Baković je upozorila što je to odgoj. Odgoj je jasno postavljanje granica svome djetetu. A što s djecom koja ispituju granice koje smo im postavili? Djeca koje eksperimentiraju, djeca koja ispituju granice, djeca koja oprobavaju do kud se može ići su zdrava djeca. To vam ukazuje na jedan zdravi i intelektualni razvoj vaše djece. Djeca koja šutke u tišini, bez ikakve povratne informacije slušaju vaše upute su djeca s kojima se mi stručnjaci bavimo. To su djeca koja su zabrinjavajuća. Djeca koja kao što pasivno prihvaćaju vaše naredbe će u adolescenci pasivno prihvaćati upute i naradbe drugih vršnjaka koji možda neće baš biti tako dobronamjerni. A onda je psihologina Baković ponovila. Roditelji koji imate djecu koja se bune, budite sretni. To znači da vaša djeca ispituju granice. Ispituju koliko ste vi čvrsti u vašim uvjerenjima, koliko ste vi čvrsti u vašim granicama. Ovdje bi samo navela jednu distancu. Roditelji koji kaže određeno pravilo, Inzistira da se to pravilo poštuje bez obrazloženja je roditelj koji vrši nasilje nad djetetom. Roditelj koji kaže isto to pravilo obrazlaže djetetu zašto je to pravilo važno poštivati. Odgovara na njegova pitanja a zašto baš tako moram, a za ovaj nije zašto bi ja, šta ću s tim dobiti, šta će biti ako ne poštujem. Koji pregovara, razgovara sa svojim djetetom o tom pravilu je odgovoran roditelj. To je roditelj koji odgaja svoje dijete. Kroz ove informativno-edukativne rubrike nastojali smo pomoći djeci, ali pomoći djeci možemo samo ako pomognemo roditeljima. Roditeljstvo je danas izazov a Baković zaključuje. Da roditeljstvo je proces i rad na sebi. Kad radimo savjetovanje i psihoterapiju, ja kao realitetni psihoterapeut uvijek radim sa roditeljima. Zašto ne radim sa djecom? Pa problem je u njima. Oni ne žele slušati, imaju slabe ocjene, bježe iz škole, dolaze kasno kući, lažu za ocjene i tako dalje. Zato što su roditelji ambijentu kojem djete odrasta. Radeći na ambijentu, osnaživajući ambijent, vi automatski radite na osnaživanju djece. Dok recimo, kad uzmem dijete istog ambijenta kod sebe ordinaciju, radim s njim, dokapacitiram ga, radimo zajedno, dijete si osvještava, osnaži i vratim ga ponovo u njegov ambijent. On se za čas ponovo uskladi sa svojim ambijentom, a to je njegov je roditelj i kaže, ništa od onoga meni nije pomogao jer oni su ostali isti i ono je grozno, ne želim ni ja raditi na sebi kad oni ne rade na sebi. Djete je u pravu, ne želim ja ostaviti mobitel kad moja majka po cijele dane na mobitelu tata na igricama, a jedini ja kao eto nisam dobar zbog toga i slično. Djeca su premudra i trebamo više osluškivati i vjerovati djeci, a mi odrasli raditi na sebi. Kad smo počeli s projektom nismo znali kako će biti reakcija slušatelja, a onda smo jedno jutro dobili mail sa ovim sadržajem. Kao majka moram s vama podijeliti oduševljenje vašim projektom Blistavi dječji osmijeh. Najprije odlična ideja za suradnju s Poliklinikom Jurišić za zdrave zube naših mališana, jer svi mi roditelji znamo kako je teško dijete odvesti zubar zbog njihovog straha. Moje dijete, na primjer, bilo oduševljeno kada je na vašoj snimci na portalu vidjelo da se djeca smiješe na zubarskom stolcu. Također moram reći da sam oduševljena prilozima psihologinje gospođe Baković koja mi je kao roditelj ukazala na propuste koje sam kao majka iz neznanja činila. Njena predavanja su jednostavna, dopiru do svakog uha i mora im se dati puno više medijskog prostora, jer danas su nam djeca izložena raznim utjecajima na koje moramo utjecati na vrijeme. Nadam se da će ovakvih projekata u budućnosti biti i više. Zahvalna mama. Zahvaljujemo ovoj našoj slušateljici što je izdvojila svoje vrijeme i poslala nam svoje dojmove. Međutim, nije bila jedina. Bilo ih je mnogo. Jednu mamu smo zamolili da nam svoje dojmove ispriča telefonom. Evo, zaista sam uduševljena vašim projektom bliska dječji osmijeh. Stvarno sam uživala svaki dan slušajući predavanja profesorce Baković. Imala sam i priliku i prije slušati, ali ovo je sad bilo kontinuirano i prekrasno. Mislim da je nešto što svaki roditelj treba poslušati. Često radimo greške svih, radimo i na sebi, a kamo li ne na svojoj djeci. Stavno, predivan projekt, pozdravljam i u buduće ovakve projekte i tako dobro. Osim pozitivnih reakcija naših slušateljica i slušatelja, na podršku kroz ovaj projekt naišli smo i kod naših kolega novinara – osim brojnih portala koji su prenijeli vijest naše stranice, zahvaljujemo našoj TV koja je prepoznala važnost ovog projekta te snimila prilog o istom. Na isti način zahvaljujemo kolegama s prvog TV-a. U povodu Međunarodnog dana djeteta i dječjih prava realiziramo projekt Blistavi dječji osmijeh. Svakoga dana u 12.35 donosimo razmišljanja, razgovore i izjave djece iz dječjih vrtića u Hercegovini. Budite s nama jer će vam dječji biseri razvući osmijeh na lice. Prijatelj projekta Blistavi dječji osmijeh. Stomatološka poliklinika Jurišić Mosta. Osim informativno-edukativnih rubrika, Međunarodni dan djeteta ne možemo obilježiti bez dječjeg osmijeha. Stoga smo odlučili u sklopu ovog projekta posjetiti djecu u vrtićima. U tom dijelu iskreno smo se nasmijali njihovim simpatičnim komentarima i izjavama, kao na primjer. Tko je Bog? Bog je, to je neka osoba. I je dekom pa i spavan u sobi na krevetu. On nas na nebu. A šta kad vidi da smo mi nekad zločesti. Stavi nas na crveni papir. Na crveni papir? To je, to je kad, kad budemo pogan stavi na, na crveni papir, ako ja djeca su doba, stavimo i na zeleni papir. Cijeli projekt smo realizirali uz pomoć stomatološke poliklinike Jurišić. Kao društveno odgovorno poduzeće vrlo rado su pristali na suradnju. Osigurali su besplatan pregled mliječnih zubi za vrijeme trajanja kampanje u svojim ordinacijama. A koliko su važni mliječni zubi, te kada započeti s oralnom higijene kod djece, govorila je docent doktorica Sanja Jurišić u emisiji Oaza života. Njegu zuba, zapravo njegu usne šupljine bi trebalo početi i prije nego što niknu prvi mliječni zubići. Volila bi da ovo naši slušatelji zapamte, treba usnu šupljinu, zapravo meka tkiva, to je zubno meso i usna šupljina i jezik, održavati i puno prije nicanja prvih mliječnih zuba. S ovim rezimeom u programu Radio postaje Mir Međugorje završavamo projekt Blistavi dječji osmijeh. Vjerujemo kako smo ovim projektom potaknuli barem jednim dijelom društvene promjene i naglasili sigurnost djece kao prioritet naše društvene zajednice. S obzirom na vaše reakcije sigurni smo kako ćemo i dalje koristiti moć medija u širenju dobra, poticanja pravih moralnih ljudskih vrijednosti i pravednosti. Hvala vam na vašoj pozornosti. Sav materijal iz projekta Blistavi dječji osmijeh možete pronaći na našoj web stranici www.radio-medjugorje.com.